Potpisa. Inače to bi bio sudnji dan bi bio. Sudnji dan. A kada živi vječno, živit će vječno. To je stvarno lipa stvar koju su sada dogovorili i treba da podršku. I stvarno bilo bi puno tog nezgodno da se nije ovo dogodilo. Vodnja i Luka i Keruma zajedno. Hajdu živi vječno, ali vidimo se za dva mjeseca. Pa drago mi je, Hajduk je ipak institucija i to je trebalo učiniti, po svaku cijenu. Drago mi je, to bi bilo sve. Hajduk živi vječno. Hajduk je preživio, vaš komentar. Molim vas. Bez komentara. U Makarsko moja najljepša nasi. 11. listopada Makarani su imali priliku prvi put posvjedočiti javljanju uživo na TV Jadranu i to u realizaciji Digital Video Studija Pašalić. Prvi put se javljamo iz Makarske uživo. Naša današnja sugovornica je gospođa Jagoda Martić, predsjednica kluba vijećnika SDP-a HNS-a u Gradskom vijeću Makarska. Bez ikakvog iskustva u ovakvom javljanju uživo posao nam je puno olakšao odabir elokventne sugovornice koja je desetominutno izlaganje uspješno privela kraju. Našim gledateljima najavljujemo da ćete naša javljanja uživo moći pratiti svakog četvrtka u 16 sati u sklopu emisije Popodnevne čakule. Da se u samo 6 minuta parodije može dočarati problematika s kojom se Makarska susreće u ljetnim mjesecima, pokazao je prvi video uradak mladog fotografa Fjodora Tušupa. U udruzi Rokatanski pred 40 gledatelja premijerno je prikazan kratkometražni 6-minutni film Renta City autora Fjodora Tušupa. Film je sniman početkom ljeta na različitim makarskim lokacijama. U samo 6 minuta autor se osvrnuo na aktualne probleme nelegalnog iznajmljivanja kroz kratak humoristični rezime jednog dana u životu makarskog iznajmljivača. Nešto više o debitantskom uratku rekao nam je autor Fjodor Tušup. Evo, s nama je redatelj, scenarist, montažer, u biti, rekli bi, katica za sve, znači, alfa i omega i delta, idejni začinnik ovoga projekta. Da. Evo, recite mi, koji je motiv ovoga filma, koja je tema? Pa, tema je jedan dan u životu jednog prosječnog Makaranina. Znači, taj prosječni Makaranin iznajmljuje apartmane na crno, kobeljava se sa snagama reda, živi s majkom, bavi se galebarenjem, voli narodnjake. Znači, u jednom vrlo kratkom filmu od 6 minuta uspjelo su se, recimo, spomenuti te neke opća mjesta ovoga grada i ovog Podneblja na jedan humorističan način. Dakle, s nama je glavni glumac kratkometražnog filma Renta City, Toni Pašalić. Kako se osjećate nakon premijere? Da li ste zadovoljni načinom na koji je publika primila film? Pa evo, kao što vidite, publika je pokazala svojim pljeskom da im se film evidentno svidio. Ja sam zadovoljan po prvi put ovo ulozi. Međutim, nadam se da će, eto, da će ovaj film uspjeti probiti granice i da ću ja danas, sutra naći drugu ulogu. Znači, zanima vas nastavak u ovoj branši? Pa znate šta, ja se čitav život bavim glumom. Znači, moj svaki izlazak subotom je gluma. Aha, hvala vam na ovom razgovoru. Profesor, ravnatelj, odličan nogometaš. To je sve bio Josip Kasa. U svojoj mirovini profesor je pokazao da posjeduje još jedan talent. A koji? Saznaćete u prilogu koji slijedi. Prošlog tjedna u restoranu Putnik profesor Josip Kasa održao je svoju prvu samostalnu izložbu na kojoj je predstavio svoj hobi pravljenja mozaika i kućica za ptice. Izložbu pod nazivom Novi život otvorio je novi župnik Baškovačke općine Frapetar Veljičak, a svečanu vrpcu presjekli su umjetnikovi unuci. Osim brojne publike koja je imala priliku razgledati 15 kućica za ptice kao i 30 slika crkvi napravljenih tehnikom mozaika, nekadašnjim kolegi podršku su dale i ravnateljice osnovne škole Tučepi i osnovne škole oca Petra Perice. Na kraju izložbe koristimo priliku da nam profesor Kasa kaže nešto više o svom zanimljivom hobiju. Ma, od uvijek sam ja imao nekog afiniteta spremu određenih mozaika. Normalno da to nisam mogao raditi dok sam bio ravnatelj škole. Tek nakon odlaska u mirovinu pružila mi se prilika, odnosno imam dosta vremena, odlučio sam raditi razne mozaike. Prvo sam počeo sa kućicama za unučad, napravio 15-16 komada i onda sam se krenio ti slika, mozaika, sakralnih objekata. Zašto baš sakralni? Zato što su one najlakše kod ljudi prepoznaju, a vrlo su interesantni. Rađeni su normalno od kamena, to je sve negdje 17., 18., 19. stoljeće
I onda sam krenio obilaziti, odem sa fotoaparatom, slikam pojedinu crkvu, pročelja, normalno svaki detalj pokušavam preneti na razne slike. U godinu dana čovjek može jako puno napraviti, tako da sam ja uspio napraviti negdje 48 tih slika. Normalno, to je cjelodnevni rad, zahtjeva cjelodnevni rad, zahtjeva određeno strpljenje, živce pogotovo. Ja sad samo otvorim i rekao, počeo sam liječiti živce, jer 41 godinu raditi u prosvjeti sa djecom nije baš laka stvar. Nadam se da ću nastaviti, možda neću nastaviti s ovakvim tempom kao što sam ovih godinu dana radio, ali to me odmara. Imam jedan mali radni prostor kući gdje ja svako jutro ili cijeli dan naložim malo kaminu u vatru, sjedim, kiša, loše vrijeme, gdje ćete nego raditi, stvarati nešto. Na pitanje koji su aktualni problemi u makarskom sportu, odgovor su dali makarski SDP-ovci predstavnicima medija. Prošlog tjedna makarski su SDP-ovci održali tiskovnu konferenciju na temu programa i vizije razvoja sporta u Makarskoj. Osim predsjednika SDP-a Tončija Bilića, o sportu su govorili Sretan Glavičić, predsjednik Savjeta za sport stranke, i Stipe Bartulović, član predsjedništva. Prema riječima predsjednika stranke na sjednici gradskog vijeća koje je na temu sporta i na inicijativu kluba vijećnika SDP-a i HNS-a održana u srpnju, doneseno je 6 zaključaka, među kojima je zaključak o redovitom liječničkim pregledima svih sportaša, te odluka po kojoj klubovi neće plaćati korištenje terena. Nakon zaključaka tematske sjednice vijeća, sportske udruge su ostvarile najmanje 30% povećanje prihoda. Iako su prije sjednice zbog plaćanja korištenja terena klubovi povećavali članarine, nijedan klub još nije donio odluku o smanjivanju članarina za djecu. Strategiju razvoja sporta u gradu pod Biokovom predstavio profesor Sretan Glavičić, koji je kazao kako bi se katastrofalna situacija promijenila donošenjem programa koji bi se odredili rokovi, ciljevi i način kontrole u sportu. Nakon povijesne pobjede u svom debiju u prvoj malonogometnoj ligi uslijedila je prva domaća utakmica u kojoj je makarsko Novo vrijeme Apfel ugostilo splitske Mejaše. Na samom početku, nakon pogreške Stankovića, gosti su poveli s gubitkom Musinova. Početni hendikep natjerao je domaće na silni pritisak koji je urodio izjednačenjima. Strijelac je bio Tomo Vrcan. Nakon Vrcana na red je došao junak utakmice Kristijan Zor, koji je u nepune 3 minute postigao hat-trick za uvjerljivo vodstvo Novog vremena. Pred odlazak na odmor, gosti su iz prekida smanjili rezultat i na poluvrijeme se otišlo rezultatom 4:2. U 25. minuti Buzov asistira Jelaviću, koji zakucava za vodstvo 5:2 i sigurnu pobjedu igrača trenera Malvazije. Do kraja utakmice vrijedan je spomena zgoditak Ramadže, kojim su Mejaši ublažili poraz na gostovanju Makarskoj. Osim prve gostujuće pobjede, svoje debi imala i maskota domaće ekipe Apfelko, koji je animirao gledatelje i dijelio prigodne poklone. Očekivali smo jednu vrlo tešku, ne toliko fizičku koliko psihološku utakmicu, zato jer ovo je ipak prva utakmica u malonogometnom klubu Apfel Novo vrijeme u prvoj lizi, ali ipak mislim da smo apsolutno zasluženo pobijedili ovu utakmicu. Nažalost, naopako je krenula 0-1, ali mentalna snaga u mojih momaka je presudila i mi smo vrlo brzo okrenuli tu utakmicu u našu korist i mislim da smo ipak mirno priveli kraju. U sljedećem kolu, nakon dvije pobjede, Makarani su poraženi na teškom gostovanju u Petrinji rezultatom 9:4. U osmom kolu treće Lige Jug, Makarski je Zmaj ugostio momčad Uskoka iz Klisa. Činilo se da će Zmaj ovog puta uzeti puni plijen kad je gostujući igrač Žaje u 28. minuti zaradio isključenje i kad je Šimić 2 minute poslije doveo Zmaja u vodstvo. Međutim, niti vodstvo, niti igrač više nisu bili dovoljni igračima trenera Carevića da utakmicu privedu kraju s 3 boda u džepu. Naime, nedugo nakon početnog vodstva Uskok je izjednačio s goditkom Bajića i još pritom s igračem manje doveo Zmaja u situaciju da se bori za 1 bod. Nakon remija s Uskokom, Zmaj je otišao na noge posljednjoj ekipi treće lige Velebitu, koji je u ovoj utakmici tražio bodove spasa. Zmaj je nakon lošeg dana s Uskokom pokazao da ima karakter i golovima Franića iz 11 terca i Zelića donio 3 boda s teškog gostovanja iz Benkovca. Pa ja se nadam i zadovoljan sam pristupom ovoj zadnjoj utakmici. Mislim da smo zasluženo, više nego zasluženo pobjedili. Imali smo u prvom polovinu da riješimo utakmicu. Sami smo vratili Velebitu u igru, međutim sve je stalo na svoje mjesto
pri kraju utakmice kad je Zelić iz jedne gužve riješio utakmice, donio nam je vrlo, vrlo vrijedna tri boda. Nadam se, momci radu dobro i nadam se da ćemo mi do kraja izdržati. Imamo vrlo tanak fond igrača i to je nam je ono što ne možemo mijenjati toku igre, ali mislim da oni svojim radom, pristupom zavrijeđuju barem mjesto u sredini tablici i nadam se da će tako biti do kraja polusezone. U šestom kolu prve županijske lige Tučepski je Jadran ugostio momčad iz Postira. Ekipa Jadrana, oslabljena neigranjem nekolicine standardnih prvotimaca, nakon pet kola napokon je došla do punog pljena na Slatini. Jedini strijelac na utakmici bio je Kazazić, a prve bodove u ovogodišnjoj sezoni Jadran ponajprije može zahvaliti raspoloženom vrataru Vedranu Čoviću. U sljedećem kolu Jadran je nastavio s neuspješnim igrama. Na teškom gostovanju u Glavicama domaći su bili uspješni, svladavši Tučepljane rezultatom 5:2. Kadetska ženska rukometna reprezentacija odradila je petodnevne pripreme u našem gradu. U sklopu priprema naše djevojke su odigrale dvije prijateljske utakmice s vršnjakinjama iz Crne Gore. U prvoj utakmici Hrvatska je pobijedila rezultatom 28:23, da bi dan poslije nastavile s istom praksom, ali ovaj put uvjerljivijom pobjedom 26:17. Osim 18 mladih igračica koje su okupili izbornica Lidija Bojić, Čačić i trener Branko Šebek, u rad su bile uključene i domaće igračice Ada Vranješ i Nikolina Anić, koje su svojim radom i potencijalom opravdale poziv u širu selekciju reprezentacije. Prošlog je tjedna na gradskom bazenu završen 12. međunarodni turnir Mladi Galeb. Mlađi kadeti Partizana već su drugi put zaredom slavili na ovom turniru i pokazali superiornost u svim segmentima vaterpolske igre. U finalu su slavili ekipu Mornara rezultatom 15:8 i zaključili ovogodišnji turnir ukupnom gol razlikom 86:26. Domaći Galeb u skupini je remijem protiv Jadrana osigurao plasman u četvrtfinale, u kojem je kasnije poražen od Bendvešaka, Zadra i Katara. Ha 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 ha!